Migranti napali zajedničku graničnu patrolu Srbije i Mađarske. Pucali su iz automatskog oružja. Nasilje migranata je u porastu, to kaže Viktor Orban. Zapadne zemlje zabrinute su zbog porasta ilegalnih izbeglica i najavljuju pojačane kontrole na graničnim prelazima. Da li je briselski migracioni pakt propao, kako to tvrdi mađarski premijer? To prvo pitam Radoša Đurovića, direktora Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila. On je moj gost i evo kad sam već rekao, je i dalje taj pakt, sporazum na snazi, je li propao, slovo na papiru, šta je on? Pa taj pakt nije usvojen još uvijek kada govorimo o formi. To je jedan dogovor koji tek treba da bude usvojen, međutim uslovi svi kakav treba da bude i povlače različite stavove različitih zemalja Europske unije. U tom smislu Mađarska i Poljska su glavni protivnici bilo kakvog dogovora na nivou Europske unije. Pa se koristi to sada od strane mađarskog premijera kao jedna vrsta političkog i drugog pritiska u ovakvim okolnostima na Europsku uniju. I ajde sad da idemo postepeno, da objasnimo šta se to desilo. Mediji su juče preneli Orbanovu izjavu o napadu na zajedničku graničnu patrolu i u toj vesti kaže se da je jedan migrant 20 puta uboden nožem pored autoputa u okolini Dimitrovgrada, a Orban kaže da su migranti prešli Rubikon i da je vreme da se suočimo s činjenicama. S kakvim se mi činjenicama danas srećemo, s čim moramo da se suočimo? Pa treba jasno razdvojiti kriminalce, kriminalne bande krijumčara, među kojima su migranti, od uopšte populacije ljudi koji migriraju i koji su u najvećem broju žrtve istih tih kriminalnih grupa. Kada govorimo o Srbiji, imamo porast krijumčarenja pre svega zbog Orbanove politike zida i ograde, gde svakodnevno hiljade ljudi se guraju nazad na našu teritoriju. Samo juče negde više od 1000 ljudi je vraćeno preko granice, faktički gurnuto u Srbiju, a ti ljudi kada ih gurnu Mađari nama nazad, ulaze u ruke krijumčara kojim obezbeđuju smeštaj u salašima, alternativni smeštaj i ponovni pokušaj prelaska granice. Sa svakim vraćanjem ljudi nazad u Srbiju, krijumčari zarađuju ponovo, jer ti ljudi moraju da im plate, da ih ponovo prebaci. Oni na njima iznova plaćaju. Tako je. I u stvari je apsurdno politika pushbackova, odnosno guranja ljudi u Srbiju, samo odgovara krijumčarima i stvara ogromne probleme kod nas. Te krijumčarske bande, da pomenem, to je bitno da građani znaju, se sada šire i te krijumčarske bande pokušavaju da kontrolišu sve te migrante, odnosno izbegle ljude koji ulaze kod nas, ne libeći se da koriste i silu prema njima. U tom smislu, posebno na jugu, jugoistoku zemlje, napadaju ljude koji ulaze u zemlju izbegle, koji imaju porodice ili same, teraju ih da se njima povinuju, da im plate da prođu kroz Srbiju. Tako da je to sad jedna nova zabrinjavajuća činjenica da te bande se šire i jačaju. Jedna reč u ovoj rečenici mi je zaparala uši, to je automatsko oružje. Ali hoću da mi odgovorite na to, samo pre toga mi recite. Od 2014. 15. kad su oni veliki talasi migracija krenuli, kako je moguće, a rekli ste na početku, ne možemo da razlučimo ko su migranti, ko su krijumčari. Kako je moguće da posle nikako 8-9 godina ne može to, jel ne možemo ili nećemo? Ne, postoje, treba je biti jasan u javnom, da kažem, nastupu, obraćanju javnosti. Nisu migranti ti koji nasilno napadaju bezazlene i bespomoćne policajce. A ko je pucao ovim automatskim oružjem? Nego su to kriminalci, krijumčari, koji su u organizovanim kriminalnim grupama, među kojima su pojedinci kriminalci iz migrantske populacije. To znači... Aha, znači ovako, ajde sad rašljamo. Mi imamo... Kada govorimo o ovom segmentu, mi imamo naše ljude s naših prostora koji, govorit ću najplastičnije što mogu, švercuju migrante. Ali također imamo da se napravila i kriminalna grupa od samih migranata koji švercuju druge migrante. Jesam ja dobro razumeo to? Da biste švercovali, krijumčarili, da kažem, ljude, morate da imate one kojih te ljude treba da vrbuju, treba da ih informišu, treba da s njima komuniciraju na neki način, a to su upravo kriminalci, pojedini migranti koji rade za te organizovane grupe i to su ti što se sukobljavaju među sobom. Znači, pojedini migranti su našli sebi posao ovdje u vidu kriminalaca. Tako je, u organizovanim kriminalnim grupama koje se ovdje razvijaju, koje nisu... I rade zajedno s našim ljudima. Da, tako je. To je činjenica, to je realnost. Naravno, postoje različiti nivoji u tim kriminalnim grupama i organizacijama i ne rade svi iste poslove. Ovi što vrbuju te jadne druge izbegle ljude, takvi migranti su na terenu, oni koriste sad očigledno i oružje, sukobljavaju se među sobom zarad osvajanja teritorije sa koje mogu, kontrolisanja teritorije s koje mogu da nastave dalje krijumčarenja. Imate i naše građane koji rade u prevozu, u logistici, u obezbeđivanju možda smeštaja i na druge načine. Imate one koji organizuju ovakve grupe, tako da stvari nisu tako jednostavne na prvi pogled ako niste upućeni u ovu temu. I ova grupa, ovih koji kažete krijumčari, je 100 imigranti od kojih naši građani Srbije strahuju. Naši ljudi strahuju od toga. I od jednih i od drugih. Tako je, ali oružani sukobi su jedna novina od prošle godine koja je rezultovala, u stvari eksplodirala posle dugo vremena tinjanja tog problema, kako da vam kažem. Mađari stalno guraju ljude nazad bez procedura, ne poštujući bilateralne sporazume sa Srbijom o readmisiji, i ti ljudi kad se nađu kod nas, a nema dovoljno mesta u našim kapacitetima, smeštenim, ti ljudi se odmah ulaze u ruke krijumčara koji po njima zarađuju sada ogroman novac. Što su Mađari striktniji, što više pribijaju ljude, što ih više guraju ovde, oni su sve više bespomoćni, pokušavaju da nađu pomoć da bi prešli granicu, tu vide te krijumčare koji na tome obilato zarađuju. Koliko je to unosan posao, govori činjenica da je krijumčarenje ljudi unosnije od krijumčarenja droge ili oružja, da je drogu i oružje jednom prokrijumčarite, ono se negde potroši u potrebi, a čoveka jednog istog, ako vam Mađari vraćaju svaki dan njega, možete zaraditi više puta. Zarađivanje je sad stvar kako se novac dobija. Nemaju svi u džepu novac, naravno. Mnogi otplaćuju taj svoj dug kada stignu u zemlju gde u destinacije i gde su uključeni u prinudan rad, u seksualnu eksploataciju, u druge vidove eksploatacije, gde oni postaju bukvalno robovi tih organizovanih grupa. I do 1000 evra se sada traži od tih ljudi da ih prebace preko granice. Tako zamislite po jednom čoveku toliki novac. Ali opet da, i jasno mi je zašto to je. To motiviše dosta i domaće ljude, građane, neke pojedince, koji u teškim uslovima života, bez mogućnosti da brzo zarade, za kratko vreme mogu brzo da zarade neki novac. Tako da krijumčarenje sada predstavlja jedan problem koji tinja u lokalnim sredinama takođe, duž granice. Ali hoću opet da se vratite na ono automatsko oružje. Odakle migrantu, bez obzira da li je migrant krijumčar ili migrant koga je muka naterala, odakle mu oružje? Oružje se nabavlja lokalno i regionalno. Naravno da ljudi ne nose oružje, niti mogu da ga nose iz Afganistana ili iz Somalije, nego ti kriminalci, migranti, ta grupa kriminalna, nabavlja oružje ili sa Kosova ili iz regiona ili iz naše zemlje, ili je u vezi sa postojećim kriminalnim strukturama koje su krijumčarile takvo oružje, drogu i drugi niz godina ovde na ovom području. Tako da to nije ništa novo. Pre nekoliko dana Ištvan Pastor uputio je apel predsedniku Vučiću i rekao da Srbija treba da preispita svoju migrantsku politiku. Kakva je naša migrantska politika? Srbija je potpuno u jednom teškom položaju, jer nije članica Evropske unije, i s time, imajući to u vidu, ne može da brani svoj položaj na nekom forumu zemalja članica Evropske unije, a graniči se sa Evropskom unijom. Srbija je potpisnica trilateralnog sporazuma sa Mađarskom i Austrijom o borbi protiv migracije, gde je takođe u inferiornom položaju, jer se od Srbije sada, po onome što saznajemo u javnosti o takvom sporazumu, traži da Srbija preuzme ulogu Mađarske u borbi protiv migracije na mađarski način. A mađarski način, nažalost... Šta bi to bilo, da podignemo zid? Šta, kako? Da mi pokušavamo fizički da sprečimo migraciju, da migracija uđe kod nas na našim južnim granicama. Tu treba biti vrlo oprezan, jer struka i iskustvo s terena govori da za razliku od mađarske ograde i ravnice gde su oni podigli ogradu, koja pritom ne daje rezultate, ali podignuta je, Srbija na granici na jugu sa Bugarskom, sa Severnom Makedonijom, ova administrativna sa Kosovom, to su sve gotovo neodbranjive granice zbog terena, zbog političkih i drugih problema. Bugarska je članica Evropske unije. Ako su već ušli u Evropsku uniju, što ne idu dalje, što prelazi iz Bugarske u Srbiju? Upravo je to jedan argument koji Srbija mora da istakne u ovakvom složenom položaju kada se radi o migraciji, da Srbija migracije dobija iz Evropske unije, direktno iz Bugarske ili indirektno iz Grčke, i da migracija nastavlja dalje, ona je globalna, i nastavlja dalje iz Evropske unije, ponovo u Evropsku uniju, odnosno u Hrvatsku i Mađarsku. To mnogo nije eksploatisano od strane naše zemlje kada govorimo o reagovanju na ove probleme, zato što ovaj problem definitivno produkovan iz Evropske unije i tu postoji jasna odgovornost. I ja bih rekao da čak ni zvaničnici Evropske unije ne beže od toga, jer su svesni da tu odgovornost postoji pre svega Unije, a ne Srbije. Ne, to mi je jasno, ali mi nije jasno ako je neko iz Sirije ušao u Bugarsku. Zar nije logično da iz Bugarske ide u Rumuniju, pa u Mađarsku, pa da nastavi dalje šta mu je krajnja destinacija? Što iz Bugarske prelazi u Srbiju? Prelazi zbog toga što Bugarska nije deo šengenskog prostora. To znači da oni imaju problem pored Dunava, dalje ka Rumuniji, i pored toga što postoje granične kontrole intenzivne i zbog toga što još i geografski to je jedna zaobilazna i teška ruta. Tako da Srbija je uvek bila na raskrsnici puteva i definitivno svi putevi vode kroz našu zemlju, pa čak i ovi kada je reč o migraciji. Također, ni Bugarska ni Rumunija nisu članice Šengena, to znači te jače, teže granične kontrole. Zato je pritisak na Mađarsku i na hrvatsku granicu, da kažem, veliki, zbog toga što su sad to članice Šengena i kada ljudi jednom uđu u te zemlje mogu možda lakše, oni misle da mogu lakše da pređu dalje ka zemljama Zapadne Evropske unije. Isto je bitno naglasiti građanima sada upravo da znaju šta znači kada neko izbegne. Naprimjer, sada imamo najviše ljudi koji dolaze iz Sirije ponovo, imamo ih iz Afganistana i to su dve najveće grupe ljudi. I sada kada oni nemaju ništa, naprimjer, u zemlje dakle su pobegli ili beže od rata i tako dalje, i dođu do mađarske ograde, koja je fizička barijera. I Mađari tamo oni još traže azil, odu kod Mađara, Mađari im zabrane to i gurnu ih kroz ogradu u Srbiju, ovako čisto preko zelene granice. Mađari time nisu rešili njihov problem. Ti ljudi se nisu vratili 2-3 hiljade kilometara nazad u svoju zemlju. Oni su samo 15 metara daleko od Mađara u agoniji, jer su sve ostavili i ne znam gdje će. I nemaju čemu da se vrate i pokušavaće da pređu. I po svaku cenu. I to ne razumiju ljudi iz kancelarije, da kažem. Ili ne žele da razumeju. Znači, po svaku cenu će pokušati. Sad možete da ih bijete, da ih gurate 3 puta. Ono što mi vidimo na terenu, i to je bitno da se kaže, svako uspe da pređe taj mađarski zid. Pre ili kasnije, samo uz više muke i više plaćanja krijumčara. I sad zamislite tu jednu čitavu iluziju da mađarski zid zaustavlja migraciju, a mi vidimo na terenu da je to najporoznija srpska granica, srpsko-mađarska granica. Znači, kroz nju prolaze desetine hiljada ljudi na kraju. I niko ne ostane u Srbiji, samo patnja i krijumčarenje su rezultati koje i naša javnost mora da zna. I koliko je prema poslednjim podacima trenutno migranata na teritoriji naše zemlje? Negde najmanje 5.000, ali ta brojka je, da kažem, sada takva fiksirana, da kažem, u tom nekom broju, jer ljudi uspevaju da pređu granicu, ulaze intenzivno, nastavljaju. U septembru smo imali veliki priliv ljudi, pogotovo na severu, gde je u ovom trenutku negde oko 3.000 ljudi duž naših granica s Evropskom unijom se nalazi najčešće van smeštaja. Ali kada Pastor apeluje i kada kaže ovo što sam vam malo pre rekao i na to dodajem da je neizdrživa situacija u pograničnom prostoru i kaže da je prioritet bezbednost građana, da je potrebno uvesti red, da se mora zaustaviti i da se spreči ta ilegalna migracija. Kako? Kako se uvodi red u ovakvoj situaciji? Red se uvodi tako što postoji solidarna, iskrena saradnja između dve države kada je reč prekogranična saradnja. Znači, vi ne možete u migraciji da zaustavljate globalnu migraciju samo s jedne strane granice. Vi ne možete da se borite protiv migracije da iza leđa imate pushbackove, odnosno guranja ljudi nazad u našu zemlju u stotinama, pa čak i hiljadama, kao što sam rekao, juče bukvalno 1000 ljudi gurnuto nazad. Znači, vi nemate oslonac u susednoj zemlji niti razumevanje za vaš položaj, koji nije vaš zbog toga što ste ga vi kreirali kao Srbija, nego je taj problem nastao i došao iz Evropske unije i on je globalan problem. Tako da tu rešenja, možda kratkoročnog, uz upotrebu povećanja kapaciteta, možda ima razbijanje tih kriminalnih grupa faktički intervencijama, ali dugoročno ovo je problem koji je eskalirao sada od 2015. do danas. Znači, od 2015. od mađarskog zida, kad su ga podigli, i ovih politika do danas, krijumčarenje samo jača. Ti ljudi sve više zarađuju, organizuju se i oni do danas sada su toliko moćni da se sukobljavaju na terenu za teritoriju. To za Srbiju veliki je problem koji, da kažem, za koji je odgovorna i politika susednih država i o tome mora se razgovara. A šta bi Brisel pod hitno morao da uradi? I oni strahuju od eskalacije sukoba, oni strahuju od povećanog broja migranata. Šta treba da uradi? Pod hitno prvo moraju da vide sa Turskom kako da pomognu Turskoj da prihvati i da omogući... A ja sam od Angele Merkel model kad im je dala milijarde da oni zadrže toliko i toliko miliona migranata, vidite da ni to nije dalo. Dalo je, to je dalo. Pa dalo je na kratko, to je bilo drži vodu dok majstori odu, pa sad... Ali evo, kada je se istrošio taj paket pomoći, koji ako sračunate 4 miliona i novac koji je dat, to nije veliki novac na kraju za Evropsku uniju, da 4 miliona ljudi uz neku podršku žive u Turskoj i to treba rasvetliti. Kada su ti programi podrške istrošeni i kada se desio zemljotres, mi imamo sada povećan broj ljudi koji dolaze, izbeglice koji nemaju gde. I Evropska unija ono što ima, ima tu finansijsku moć. I ako treba da rešava ovaj problem, želi iskreno da ga reši, onda zemlja koja već prihvati milione ljudi koji to mogu, kao što su Iran, kao što je Turska, kao što su neke druge zemlje Mediterana, treba da se podrži. Na kraju ispostavilo se kroz ovo naše iskustvo, da kažem, posmatrajući ovaj problem i evropsko, da davanje tog novca je tim ljudima omogućilo osnovni normalan život u tim zemljama. To znači da su oni imali negde oko $100 do $150 za celu porodicu mesečno da prežive, da su imali, da decu uključuju neko obrazovanje, da su mogli nešto da rade, da su imali neke šatore u kojima su bili masovno smešteni ili neke, da kažem, drugi alternativne smeštaje, da su oni u Turskoj tako opstajali. Sa zemljotresom, sa ovom devastacijom i sa onim što mi vidimo naših kolega koje nam javljaju iz Turske da više programa podrške tim ljudima nema, oni nama dolaze. Mi vidimo da sada dolaze sirijske porodice koje su u Turskoj bile 10 godina, 10 godina i dolaze sada sa decom i eno ih tamo na granici sa Mađarskom. Tako da je to jedno ozbiljno planiranje ovog problema. Postoji kapacitet i Turske, Irana i tako dalje i čini mi se da je ono što Evropa ima... Potrebna je volja, jel? Potrebna je volja, potrebna su sredstva koje postoje, ali ovaj narativ borbe kroz fizičke barijere možda odgovara i nekim političkim i drugim ciljevima. Na terenu to ne daje rezultata, nego puca nazad, kako da vam kažem, uzvraća kroz krijumčarenje i ogromne probleme zemljama susedima Evropske unije, kao što je Srbija. I evo, ako već pomenuli smo Nemačku, nemačka vlada saopštila je da će pojačati policijske patrole duž krijumčarskih ruta na granici sa Poljskom i sa Češkom u nastojanju da spreči ulazak sve većeg broja migranata u zemlju. Njihova ministarka unutrašnjih poslova je najavila da će nove mere stupiti na snagu odmah i saopštenje dolazi dan nakon što je u policijskim racijama u Nemačkoj pronađeno više od 100 sirijskih državljana u stanovima koji su pretresani, a dovođeni u vezu sa lancem krijumčarenja. I rekli ste malo pre koje je sve u tom lancu, kako to funkcioniše, da se tu radi i da vrti velika količina prljavih para. Slovenačka policija je pooštrila kontrolu prelaza duž granice s Hrvatskom, a Poljska planira da uvede kontrolu na granici sa Nemačkom. Slovačka također se bori s porastom broja ilegalnih izbeglica, jer se u Slovačkoj povećao broj 9 puta u poređenju na 22. godinu. I sve ovo za Evropu bi bio crveni alarm da se nešto uradi. Ali ja sam iščitao sad ovde 5-6 zemalja, niko nije nikakvo rešenje dao, samo pojačana kontrola, pojačana kontrola. Tako je, to ne daje nikakve rezultate na terenu. To je nešto za njihove lokalne potrebe, političke i druge. Najlakše je građanima objasniti da uvođenjem ljudi koji su u uniformi negde nešto će da se promeni, ali migracija je toliko složen problem i toliko ozbiljan da pojedinačno svaka zemlja ne može da reši ovaj problem. I oni idu potpuno jednim pogrešnim putem, ja bih rekao. Oni gledaju samo sopstveno dvorište i problem solidarnosti je dalje glavni problem. Čak i novi pakt koji se sad zagovara, o kome smo sad pričali, predviđa solidarnost u smislu da najveći teret ponovo preuzimaju zemlje na obodu Evropske unije, gde izbjeglice prvo uđu, Grčka, Španija, Italija, a da će druge zemlje članice moći da odbiju solidarnost time da plate za čoveka koga ne žele da prime. Znači, i dalje je sporna solidarnost, i dalje neki misle da mogu se izvuku iz ovog problema i dok god postoji takva jedna politika, u praksi to će dovede do velikih problema. Niko od njih, nažalost, ne razmatra ovo pitanje da podrži zemlje koje već primaju izbeglice na jedan održiv i fer način i da se odustane od politike sile, jer ona ne daje rezultate sem kratkoročno na ovaj složeni fenomen. Ideja izgradnje održivih sistema, odnosno društava, kao što je Tunis, kao što su neke druge zemlje u okruženju Evropske unije, će možda, ako se bude dalje konstruktivno radila u tom pravcu, omogućiti mnogim izbjeglicama da ostanu u tim zemljama. Ali je potrebno da se pomogne finansijski. Šta je sa izbjeglicama iz Ukrajine? One pristižu i dalje. Mi smo imali također i ove godine ljude koji dolaze, ali najčešće nastavljaju kroz našu zemlju, idu prema Crnoj Gori ili idu prema Zapadnoj Evropi. Te brojke ulazaka u zemlju su velike, ali kažem i dosta njih izlazi, znači negde preko 80.000 ljudi je prošlo kroz zemlju iz Ukrajine, barem po zvaničnim statistikama. Prošlo je, ušlo i izašlo. A šta ste mi rekli, koliko je u Evropi do sada ukupno? U Evropi je negdje bilo oko 8 miliona, ali ne znači da su... Mnogi su se vraćali u Ukrajinu, tako da je to jedan proces koji išao i tamo i nazad. Jel verovali ili ne, mnogi ljudi su rešili da se vrate nazad. Tako da Evropa je od toga definitivno profitirala i kako se odnosila prema ukrajinskim izbjeglicama, to je drugačiji odnos u odnosu na ljude koje dolaze. Da, to je bila baš bitna razlika. Pričali smo i ranije u emisijama kad ste bili gosti. Ali Nemačka je, na primjer, prihvatajući tolike ljude, profitirali su mnogi angažovani u tržištu rada i već su uključeni. I evo za kraj ovog našeg razgovora, samo kad ste pomenuli Nemačku još jedan put, da pročitam da od sljedeće godine planira da prepolovi pomoć sa saveznog nivoa koju dodeljuje državama za pokrivanje troškova za prijem i migraciju izbjeglica. Više od 1 milion ljudi je tražilo utočište u Nemačkoj nakon početka sukoba u Ukrajini. Podrška njihovom zbrinjavanju dovela je do toga da 16 država u zemlji zahteva više federalnih sredstava za pokrivanje troškova izbjeglica. Berlin je u ponedjeljak obavestio države da će izdvojiti maksimalno 1,7 milijardi evra za 2024. a za ovu godinu je bila 3,75. Dakle, vidite, to je više nego duplo. A oni imaju hronični problem sa demografski problem, je problem sa radnom snagom, ti ljudi popunjavaju njihova mesta, to je poruka da se više štedi i da federalne države moraju da pritegnu kaiš i da te ljude što pre uključe na tržište rada i da ih što pre integrišu. Oni nisu odstupili od politike da prihvate ukrajinske izbjeglice. Čak ni ove druge ako ispunjavaju uslove za azil. Hvala vam. Hvala vam u razgovoru i idemo da čujemo i ostale vesti.